svega ja bih kazao da ovaj incident najoštrije osuđujemo. On je neprihvatljiv sa svakog aspekta. Međutim, naglasio bih da se sportski događaji odvijaju u kontinuitetu. Samo jučer je u Hrvatskoj uz klub Crvena zvezda bilo još tri vaterpolska kluba iz Srbije, jedan u Šibeniku, jedan u Makarskoj, još jedan u Splitu. Dakle, i danas je tu u Zagrebu utakmica, mislim, košarkaška, gdje isto gostuje klub iz Srbije, tako da ne bih generalizirao stvari, pogotovo da se stvori dojam da je Hrvatska nesigurna kao domaćin. Ovaj incident, kao što sam kazao, najoštrije osuđujemo i on se ničim ne može opravdati. U svakom slučaju, hrvatska policija je reagirala, kao što vam je poznato, vrlo promptno. Odmah su uhićena trojica počinitelja. Kod jednog je pronađen dres sportaša iz Beograda. Nastavlja se kriminalistička istraga, traga se za još dvojicom počinitelja. Nakon što policija obavi svoj dio posla, oni će biti predani pritvorskom nadzorniku, a kasnije će ići na ispitivanje u Državno odvjetništvo.